Zbog nevremena telefoni u Državnoj upravi za zaštitu i spašavanje ne prestaju zvoniti. Poziv na broj 112 spasio je i olakšao život stotinama građana. U pomoć su pristizali vatrogasci i Gorska služba spašavanja. 112 Zagreb, izvolite. Zbog snježnog nevremena u centrima 112 radi se punom parom. Svakodnevno stižu na stotine poziva. Starije osobe koje su ostale zametene, a ne mogu doći do ljekarne ili liječničke pomoći, u normalnim uvjetima ne bi zvale, ne bi tražile pomoć, nego bi to same riješile. Centar koordinira ekipe na terenu. Zadarski GSS-ovci poslani su u zametenu Ostrovicu. Stanovnici traže pomoć jer u odsječenom selu nedostaje hrane. No put do sela gotovo je nemoguć. Probali smo do tog sela doći s jedne strane, nismo uspjeli, sad smo krenuli s druge. Došli smo nažalost samo do ovdje. Ipak nakon sata pješačenja i skijanja, spasioci su se uspjeli probiti u Ostrovicu. Donijeli su pakete koji stanovnicima doslovno život znače. Kako nije, pa nemaš kvasa, nemaš kruva, nemaš ništa. Šta? Eto kako mi je. U Imotskom kraju angažirani su i vatrogasci. Mnogo je sela još odsječeno od svijeta, pa je najvažnija zadaća dostavljanje lijekova. Smilja Mikulić jedva je dočekala pomoć. A kome su lijekovi? Mužu. Jel dobro, kako je? On ima 5 godina, ima možda ni udar i nepokretan i ne može govoriti, ne može ništa. I ne biste mogli bez vatrogasaca? Ako, bez lijekova ti ne može biti. Imotski vatrogasci danas su odradili 20 sličnih akcija. Na terenu su i vojnici. Izvanredno stanje ostaje na snazi, poziv na broj 112 za mnoge i dalje jedini spas.